Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Javna molitva nije nešto što bi bio rezultat nekakvih naših novih zbivanja, iako se možda nakon molitve na trgovima sada više možda o tome govori i nekakve i unosi se neki nemir evo i među vjernicima. Ovdje slušatelj Marko kaže da se osjeća sigurnije kad moli kod kuće. No, mi nismo pozvani na ovakav oblik sigurnosti ili udobnosti. Papa Franjo je često puta znao reći da su suvremeni kršćani poput kršćana sa daljinskim upravljačem u ruci. Dakle, da prate vjerske događaje iz svojih fotelja, prate svetu misu iz udobnosti svoga doma, prate, ne znam, različita predavanja, tribine, također, evo, preko svojih računala i svojih domova i sve više se zatvaraju od ovih nekih događaja crkve. Već apostol Pavao u poslanici Timoteju kaže, hoću dakle da muškarci mole po svakome mjestu, na svakome mjestu podižući čiste ruke, bez srdžbe i raspre. Isto tako i u poslanici Korinčanima na početku također kaže da pozdravlja sve, dakle u crkvi Božjoj, koji su posvećeni u Kristu Isusu, pozvanicima svetima, sa svima što na bilo kojem mjestu prizivaju ime Isusa Krista. Evo Isus će također reći u susretu sa Samarijankom da dolazi vrijeme kada će se istinski klanjaoci klanjati u duhu istini, ne više niti na ovome mjestu gdje je bila ova Samarijanka kod Zdenca ili na brdu, ili pak u Jeruzalemskom hramu, nego gdje se god s pravom nakonom u duhu istini mole, mogu se molite. Kaže slušatelj Marko da se osjeća sigurnije doma. Blaženi Alojzije kaže, tješi me ona riječ da Bog ne trpi mira kod onih koje je predodredio za rat. Dakle, Bog ne trpi prividni mir kojega mi stvaramo osjećajem sigurnosti u vlastitom domu dok se molimo, nego smo predodređeni za duhovni boj, da se evo svim sredstvima borimo protiv zla. Jedan od oblika je i molitva. Blažena djevica Marija u Fatimi kaže, molite krunicu kako bi se izmolili mir i doći će mir. Potrebno je moliti na svakom mjestu, u svako vrijeme, da bi se ispunila Božja volja. Tako da ne treba biti u strahu i izići na ulicu, na javni prostor u kome u konačnici imamo pravo. Crkva je dio društva i društvo svojim pozitivnim zakonima omogućuje i u javnom prostoru i izricati svoja vjerska obilježja i svoje vjerske osjećaje i to je zajamčeno evo, i pravom da smijemo to činiti i treba to iskoristiti. Mislim da ne treba se skrivati i ne treba biti u strahu, imati podređeni osjećaj imati osjećaj podređenosti kao da smo građani nekog drugog reda. Nedavno je u nekim tiskovinama neko dao osvrt na molitelje koji moli svake prve subote na trgu da su građani u bojazni od ovih koji mole klečavaca. Jer kao da ovi koji mole, klečavci, kao što navodi Medi, nisu građani. Tko je sad građanin? Jel? One koji se moli ili koji se ne moli? Tko je građanin? Onaj koji čini prosvjed ili onaj tko moli? Evo, tako mi se tu ne smijemo dati prestrašiti, no isto tako trebamo poslušati apostola Pavla koji kaže da treba imati čiste ruke kada se u javnosti moli, jel? Dakle, da živimo tako da nas drugi prepoznaju kao Kristove. Ne samo dok molimo, nego i kad živimo. Znači, ako molimo za neke nakane, za neke vrijednosti, da i sami te vrijednosti živimo.
da ono što nas poučava Sveto pismo, da, da zapravo kad nas netko pogrđuje zbog nečega, da ga mi svojim čistim i čestitim životom posramimo zbog onoga zbog čega nas on pogrđuje. Evo, to znači moliti u javnom prostoru, da sami živimo ono što molimo, i mislim da se ne treba se sramiti moliti i na javnome mjestu, i svjedočiti svoju vjeru, bilo to zgodno ili nezgodno, u svakom trenutku dati obrazloženje nade koja je u nama. Možda čak i u nezgodnijim vremenima je potrebnije više, evo, svjedočiti. Prije koji dan bila je Marijanska procesija po ulicama našega grada, kojom se započela jesenska kampanja molitve za protiv pobačaja u našem hrvatskom narodu i u svijetu. I voditeljica ovoga projekta rekla je da, evo, kroz ovo vrijeme, dokle molitelji mole pred bolnicama, je očuvano, što oni imaju podatak, 130 života. To su prekrasni plodovi zbog kojih trebamo biti ponosni, što se upravo izmolilo, evo, javnim molitvama. A koliko je tek molitva bilo onda, evo, i u kućama i u crkvama. Tako da mislim da ne treba zazirati od molitve u javnosti, samo treba paziti da se nikada ne smije dozvoliti da se takvi oblici vjerničkih okupljanja iskoriste u prljave i jeftine političke probitke pojedinaca.